Dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan podcast. Ja sam Ana Marija, a moj današnji gost je predsjednik nogometnog kluba Vodice, gospodin Marin Mikšić. Dobro nam došli. Hvala na pozivu i dobro vas našli i pozdrav svim vašim gledateljima Šibanskog portala. Hvala vam. Evo, za početak krenut ćemo od najfriških vijesti, odnosno od zadnjeg kola treće HNL Jug, u kojem su vodice upisale pobjedu protiv Zmaja iz Blata, ali unatoč tome ostali ste na posljednjem mjestu. E, vjerujete li da ćete se do kraja prvenstva pomaknuti u mirnije vode, nazovimo ih i izboriti opstanak? Pa da, evo, istina je sve što ste kazali, stoji se na mjestu svaka riječ, i točka, činjenica da ćemo se boriti... Borili smo se i prošle godine za opstanak i na polusezoni smo napravili određene odluke, smo donijeli i napravili smo promjene određene koje su rezultirale. Do prije prekida korona 19 sa jednim kvalitetnim rezultatom, 3 kola 7 bodova. Ove godine smo krenuli nakon korone te isto tako pauze, krenuli smo u jedan pripremni ciklus Di jednostavno nismo uspjeli s obzirom da je predlazni rok trajao do deseti desetoga, dosta je igrača čekalo taj e, zadnji trenutak, da li da se vratu u treću HNL ili da odu prema nekim višnim ligama, tako da nas je i to na neki nač, na način ovaj, poremetilo. Međutim, kao uprava kluba smo stvarno učinili sve da ovaj, e, dovedemo nako, u, u početku prvenstva nekoliko ozbiljnih kvalitetnih igrača, isto tako moram i o, o, o ovom prilikom kazati svaki puta kad radimo to radimo isključivo u razgovoru sa trenerom jer trener je za nas ta točka oko koje se okuplja prva momčad i ta točka oko koje se okuplja uprava kluba u bilo kakvim pokušajima dovođenja igrača doveli smo igrače mislim evo i ponovo tvrdim da imamo solidan igrački kadar i, imamo određene i pehove koji su nam se desili kada nam se tri ključna igrača od, od ne znam, Ante Sarić koji je prvoligaški igrač, igrač Zadra, igrač u Rumunjskoj prvoj ligi igra, ili taj momak Mladi Petričević koji je jedna, jedna stvarno mlada osoba, karakterna osoba i kad man se tako dva igrača plus Ante Ljubičić, kad tri loma imate na jednoj utakmici, protiv Splita e, i kad izgubite taj tri igrača, jednostavno mislim da i treneru je teško i, i momčad je teško i, i kada na kraju krajeva nekakvi peh rezultati pratu 3 tri utakmice, četiri vodite u poluvremenu 1-0, pa se onda raspadate u drugi dio. Sve to treba stvarno staviti ovaj, na stol. Konsolidirati redove, je, staviti na stol, prvi 12. staviti na stol i dobro, dobro uvažiti sve ona mišljenja ljudi koji radu trenera prvenstveno i napraviti određene korake. Nadam se još uvijek da, da mi ovaj, nakon blata, nakon te pobjede, jedne koja je u drugom povremenu, u biti sa izmjenom, sa određenim izmjenama koje treba napravlja, dala rezultat da ćemo ići u USKOK sa jednim isto tako, ne bi jednom zastavom, nego sa jednom željom da se vratimo neporaženi i da isto tako da zadnje kolo protiv Goška iz Dubrovnika koji isto tako u jednoj kritičnoj situaciji kao i mi, oni su iza nas je dva mjesta, ja mislim bod jedan. Jer mala je razlika između zadnjega i desetoga, to vam je pet bodova razlika. Znači svak svakoga može dobiti u ovoj ligi, liga je preteška i prejaka. Ali vi ste optimistični. I ja sam uvijek optimističan. takav sam u životu, u životu sam, sve što sam radio u životu bilo je teško i ovaj, ali sam se nikad nisam predavao, nikada se nisam predavao, a što više ponosan sam na klub ovaj koji vodim toliko godina, s obzirom da u Hrvatskoj ima 1466 registriranih klubova po popisu 2012. godine. A treća Hrvatska nogometna liga Jug je po snazi nakon prve i druge nogometne lige liga koja je treća po snazi kvaliteti klubova. Dakle, nogometni klub Vodice je u rangu 60 kluba u Hrvatskoj. To je jedna velika stvar za, za naš klub. E, dotakli ste se malo prije trenera, nedavno ste se rastali s Iranom Simunićem, kako te će potraga za novim trenerom i je li opcija i da Ivica Matić koji trenutno vodi momčad umjesto privremenog zapravo postane trajno rješenje? Pa da, evo mi smo imali taj jedan peh na početku sezone, e, baš u tom jednom nedostatku adekvatnih pojačanja, trener Pavić je jednostavno kojeg ja izuzetno cijenim kao stručnjaka i kao osobu, mislim da je u jednom trenutku koji, čovjek koji je ipak vodio premier ligu BiH i ozbiljne klubove osjetio se u jednom trenutku njegov integritet trenerski ugrožen ja to razumijem kao predsjednik kluba i mi u klubu razumijemo to i on se na neki način zahvalio prije početka prvenstva i jednostavno osjetio da ne može napraviti ono što on kao trener zamišlja. I mi to poštujemo, mi smo prijatelji sportski, nema tu nikakve zle krvi. Nakon toga, normalno, smo tražili rješenja. Kažem vam, bilo je više rješenja. Eto, odluka je pala na Virana Simunića, s kojim smo proveli deset kola. Od tih deset kola smo dobili, ne znam, dvije utakmice, jednu neriješeno rješeno i izgubili sedam. Tako da, jednostavno, znati sami kako je to u nogometu i u sportu, kad rezultati ne, ne ljubu i kad vas ne idu, normalno, da morate sesti za stol i razgovarati. Razgovarali smo dugo, E, isto tako korektno s jedne s druge strane e, jednostavno rezultati ne du i željeli smo ta 3-4 kola do kraja sa unutarnjim trener snagama kako bi se kazalo na, pod navodnicima sa Ivicom Matićom prvenstveno kao čovjekom koji je koji je ovaj, jako dobar poznavatelj na kraju krava igraje i drugu i treću hrvatsku nogometnu godinama, trener je sa BUF-a licencom e, i sa pomoćnikom Asićom koji je trener u UEFA licencon e, jer morate imati licencirane trenere, e, smo po, ćemo do kraja završiti ovu polusezonu. Tako da u ovom trenutku razgovaramo, nije ni, ništa to neobičajno na, u, u ligama bilo koji prvo, drugo, treće, Jasno, ja ne. vam kazati da. da je bar deset klubova. Sada u trećoj HNL ćemo krenuti od Biograda, ne znam, Hrvatska, Splita, evo sad je Marenica, Splita otišao. Znači to vam je tako, trenerski posao je težak, treba ga znati cijeniti, ali i, i ti ljudi su dosta korektni i oni znaju da je takav posao kakav je i da jednostavno su rezultati ti jedini koji, koji onaj držu nekakvo na površini nekako na površini e, trenere ja i cijenim stvarno te ljude posebno respektiran jer to je unošenje maksimalno energije i psihološke i fizičke i svakakve za jedan rezultat tako da, da mislim da, da, ovaj, da ćemo odlučiti to e, nakon stanke da li će to biti ive matić možda da li će ostati u tom segmentu šefa struke za prvu momčad isključivo ali da li će neko doći kao trener vidit ćemo, ima prostora za to mislim da mi je Ivica kao osoba isto tako u klubu ga onako uvažavamo, baš nam je seja kako bi se kazalo kao osoba i mislim Pobodiški. da je lojalan da je korektan i da jednostavno je se kompletno stavlja u službu kluba i da ono radi za klub 300% ulazak u treću ligu nakon brojnih, možemo reći, neuspješnih pokušaja. NK Vodice iskoristio i za poboljšanje infrastrukture. Što je sve napravljeno na stadionu u Račicama i hoće li biti i daljni šminkanja? Tako je. E, nismo mi Račice dobili ulazku u treću ligu, mi smo Račice dobili jednim angažmanom. Svi nas unutar kluba i lokalne zajednice prije deseta godina kad smo na neki način izgubili status korisnika hangara zbog odnosa koje su bili i ne znam u toku privatizacije pretvorbe šta ja u ovom sportskoj emisiji ne bi ulazio u te stvari međutim mi smo ga dobili znači jednim jedni, angažmanom ljudi koji su ostali u tom klubu koji su ostali na braniku toga kluba u tom trenutku, kad je bilo vrlo, vrlo teško i kad je ovaj, u biti prijetilo da se klub i, i, i likvidira na neki način i zatvori i da on više ne egzistira. U prvom redu prije deset godina smo izgradili taj prvu fazu stadiona Račice sa jednom dobrom i kvalitetnom podlogom za budućnost razvoja nogometo, nogometnog sporta u vodicama i za sve ono što dolazi u naredni sto godina, mogu kazati. Sa jednom dobrom podlogom, infrastrukturom, sa jednim dobrim drenažom, sa navodnjavanjem, sa svim onim elementima koje je jedan objekat takav oko kakav počnete graditi i treba na taj način pristupiti da. i graditi ga na taj način. Normalno da smo ulazkom u treću HNL ušli u elitno društvo dalmatinskih klubova. To su klubovi od Dubrovnika do Zadra. Mislim da samo riječ kada vam je unutra prošle godine Zadar Split, Dubrovnik, Neretva, to su vam četiri prvoligaša bivša sa jednim nogometnim središtima koje su prepoznatljivi i koje su dali mnogo i dobrih igrača i reprezentativaca. Sjetimo se samo zadarske priče, od Neretve isto tako, Srna, Štimac, ne znam, preko Dubrovnika. Dakle, ušli smo u jedno društvo i kao takvi smo željeli poboljšati infrastrukturu i apsolutno smo u klubu svi stali iza toga i zajedno isto sa gradom Vodicama gdje je to jedna bez takve potpore se ne može to i ostvariti na kraju to je gradski objekat ali što želim kazati da, da, grad jako stoji iza kluba i mislim uopće po pitanju znajući da je klub i taj jedan, jedan brand grada koji dalje širi jednu pozitivnu vibru od vodicama i stvara mnogo kontakte kako na prostoru Dalmacije tako i na prostoru Republike Hrvatske pa i u inozemstvu Dakle, zadovoljni ste, kažete, sa suradnjom s gradom. Kako stojite s so omladinskim pogonom? Jeste li zadovoljni? Je, Kako na, se radi to, u njemu? To je ono što smo uvijek radili dobro. Pa evo, od kad u klubu, dugo sam, ali mogu se pohvaliti, na primjer, da je omladinski pogon, iako nismo onda igrali dalmatinsku, šta sad igramo dalmatinsku ligu sa četiri kategorije, to je vrlo zahtjevno. Takmičenje, di isto tako putujete od Zadra do Dubrovnika, di isto tako imate bezbroj utakmica, bezbroj putovanja i sve to košta moramo znati i u tom su uključeni 6-7 trenera i to isto košta i sve to na neki način treba opratiti, dopratiti, oprati, dočekati, spremiti, urediti i zato postoje ljudi u klubu koji radu, ja im im puta isto tako čestitam na sve ono što je radu za klub I, i jednostavno, taj omladinski pogon smo i mi prije imali, pa zar nije to ni Španje iz našeg omladinskog pogona koji je do osmog razreda, znači praktički do 15. godine bio u nogometnom klubu Vodice. Zar nije Ivan Roca isto tako ponika u Vodicama koji je danas prvoligački igrač, ne znam sad je li u Varaždinu nije. Zar nije Ivan Pešić iz nogometnog kluba Vodice e, otišao u Hajduk Split direktno sa 14 godina, 15, danas igra, ja ne znam, u, u, u Ukrajini prvoj ligi. E, sada smo, na primjer, dobili prvi puta u povijesti, znači iz nogometnog kluba Vodice smo imali reprezentativca Hrvatske vratara. Dorijana Klarina koji je najbolji vratar Dalmacije bio u svom uzrastu. I sada je hrvatski reprezentativac normalna stvar da, da smo ponosni na taj dio i da, da, ovaj, i da radimo na tomu da talenti dolazu i da na neki način prolazu kroz našu školu i sve ono što je doista vrijednost to je, nije ovaj uopće upitno da ono ide prema većim klubovima i prema šibeniku i prema hajduku i prema klubovima koji se isključivo bavu sa profesionalnim stvaranjem igrača ali činjenica da ne bi trebalo uzimati djecu koja nisu u tom nekakvom rangu kvalitete da, da sad samo oslabite taj nogometni klub Vodice ili nogometni klub Došk ili nogometni klub Dinaru ili ne znam šta, pa sad uzmete dvoje, troje mladi kraće su kao tu malo bolji, a onda dođe ne znam neki klub dalje, onda tamo si idu na klub ili tribinama ili igraju u nekakvim drugim momčarima Jasne, i tako da. Dalje. Tako da tu čuvamo nogometnu školu i ova, ne damo je na neki način nikomu i naši su je evo, jučer su drugi u toj drugoj Dalmatinskoj ligi, znači bit će drugi. Ono, to je isto jedan uspjeh e, za, za, ovaj, za jedan klub takvog ranga kao što smo mi pored ne znam klubova koji su prisutni u Dalmatiji već toliko godina. Dotaknuli ste se malo prije Šibenika kao grada. Nas zanima kakva je suradnja s one sportske strane sa HNK Šibenikom. Postoji li Možete li nam nešto više reći o tome? Pa, mislim, evo, iskreno ću kazati, po s moje strane su uvijek inicijative dolazile, s naše vodičke strane su dolazile, međutim, nismo uspjeli napraviti nikakvu suradnju. Za sada to su, odnose su ostali na korektnim odnosima, međuljudskim odnosima, korektnim pozdravima, razgovorima, čašicom, kako bi se kazalo, i kavon, ali ništa više od toga ne i na kraju smo i mi na kraju, kraju smo ovaj, odlučili da mi smo jedan klub sa jednom upravom skupštinom jedna pravna osoba, oni su druga pravna osoba. Mi njih poštujemo kao nogometnu tradiciju, kao nositelja kvalitete, ali čuvamo sebe, želimo razvijati igrače kroz naše omladinske pogone, želimo ovaj, u toj trećoj ligi e, stvoriti igrače iz pogona našega. Sad ima 7 8, koji izlazu, dolazu, i koji mislim da će participirati u prvoj momčadi vrlo, vrlo brzo. Samo je ono stvar da se spasimo. Ta suradnja što se tiče sa Šibenikom, to je bila davna želja već nekoliko puta, međutim uvijek je to nekako završavalo u jednom smjeru gdje su naši kao talentirani odlazili, ali prema, kako bi se kazalo, Curik ne bi tu bilo puno nešto za nas kvalitete i tako. Tako da, Nećemo inzistirati dalje. Neka, oni na kraju imaju vlasnika, oni su, nismo još sa vlasnikom razgovarali, možda u, u dogledno vrijeme kad se potvrdi ne znam ili potvrđena ta odluka. Još nije službeno još nije skroz. Službeno. Kad se direktno sa vlasnika, se taj vlasnik upiše, možda jednog dana tako je, možda jednog dana i sjednemo pa da vidimo šta to znači ovaj, prva liga, treća liga na pet minuta, autom, ja uvijek govorim da smo mi na pet minuta Ovi moji igrači neke srnice dođu za pet minuta. A što se tiče drugih momaka i Šibenika, to su jedni krasni momci koji su u Vodicama i ja nemam riječi za njih kazati pohvale apsolutno koji su kod nas u klubu, u školi nogometa ta djeca, roditelji, to su ljudi, jedni krasni ljudi, dica, kulturna, obrazovana, onako baš, baš, baš mi je ono drago kad vidim da iz Šibenika toliko djeca isto tako dolazi u Vodice na treninge i da tamo nalaze jednu sreću, jednu emociju, jedan mir, jedno zadovoljstvo, a imaju šta naučiti, jer kod nas isto radu ljudi koji itekako znaju e, nogometne vještine, obučiti mlade igrače i dati na obrazbu. Da, svakako, svakako pohvalno. E, gospodine Mikšiću, evo e, naše zadnje pitanje. E, osim nogometa, vaša druga strast je, naši gledatelji, neki znaju, neki ne znaju možda, i politika. I uz sve to vi ste i privatni poduzetnik, uspijete li sve stići na vrijeme u čemu zapravo najviše uživate u svemu tome? Evo u ovom što smo pričali danas. Ipak no. To je moja ljubav i moja emocija. Znači, to je ušlo pod krv i ja sam registrirani igrač kao pionir 80. godine. Znači, kad meni neko kaže politika, politika je jedno sredstvo bez kojega vi ne možete neke ciljeve ostvariti. Pogotovo ne možete izgraditi ništa vi. E, mislim, možete ako se takva, takva klima stvori u društvu i u nekakvim tijekovima politike, odluka i to. A ako se to ne, ako takva nema, takve klima nema, onda ste vi njemi promatrač i možete samo sa strane ukati i žaliti zašto se nešto nije napravilo zašto se nije nekakva prilika pružila nek, nekim mladim generacijama i tako dalje e to je, to, je ta, to je taj dio politički Ne nemojmo mi se zavaravati ja imam naknadu političku čitav svoj život znači ja nisam politički profesionalac da sam ja ušao u, u politiku pa da mene da sam ja zaposlen u političkom životu i da mi je to bio cilj da ja tamo sad bude nešto i da ima ne ja imam naknadu kao svi vijećnici uvijek se ima tu naknadu kao što je zakonom i statutom propisano odlukom grada vodica gradskog vijeća ali je lakše puno i ljudima znači puno je lakše i o što smo mi pričali ako ste vi u političkom životu prisutni znači vi ako niste u političkom životu prisutni na način da, da možete nešto kvalitetno odlučiti donijeti neke odluke pa zar nije taj stadion račice i zar nije sad ovak, ovo što radimo po pitanju sportske dvorane i otkup novog zemljišta i sve ostale, one, ono da se to uklopi u jednu cijelinu, pa zar to nije nešto što je dobro ili što je to loše? Mislim da politika je, je jedno sredstvo bez kojega, ako želite nešto napraviti u društvu, morate se uključiti u to. Ako želite napraviti onda, on, a, a nemate tu jednu polugu o, odluke, odlučivanja, u tijelima grada di su ključne odluke, a onda ne možete, ne možete doniti neke odluke koje su dobre za, za društvo uopćenito, a sad pričamo o sportskom nekakvom dijelu tom. Da, nažalost. E, ipak ćemo a završiti. Evo, mislim, nažalost, ali ja vam kažem da na možemo mi nažalost ili na radost činjenica jest da, da, ovaj, da mi u ja ću kazati u kompletnom društvu se jako naslikavamo mi sa ovim zvijezdama našima i sa reprezentativcima i kao političari. Ja sad sebe neću ja reći, ja nisam političar, ja sam političar, bavim se lokalnom politikom. Ali to je čudo jedno, kad su rezultati, kad su uspjesi, to je padanje po podu, to je slavljenje, to je sve, ali kad treba nekakve ključne odluke donijeti u pravcu razvoja na državnoj razini možda čak, da ta jedna lipa kuna ide prema tom dijelu, da se ti ljudi ne moraju toliko, kako da kažem, da se mučiti da ta sredsta ili sponzorska ili te nekakve stvari ili nije lako. Evo, pogledajte, junaki učer iz drugo ligaš, sinsk, ponos Hinske krajine, on objavljuje da, da ne može više platiti suce i delegate i da neće nastaviti drugu HNL jug. Pa čekajmo malo, a iz tog junaka su izašli, ne znam, Nikola Jerka, neki igrači povijesni hrvatske reprezentacije. Tako da, da jednostavno... Da tu već ulazimo u domenu ulazim zakona ono, o sportu dakle, i problema koji su... Ali to je ono što ste rekli, politika, sport. Volim prvenstveno moj posao, moja obitelj, to je na promjestu. Bez toga ne bi, ne mogao ništa drugo raditi. Znači, iz toga srpim energiju i svoje obitelji, i svoga posla, i svoga nijednog osmišljavanja života. Sport je jedna, jedna emocija moja koja me ispunjava na dnevnoj razini svako, politiko je ono nužno šta, šta, šta morate biti tu prisutni i šta kroz to prisustvo morate znati da ako ste unutra da možete nešto napraviti dobro. Ako niste unutra teško ćete nešto napraviti za zajednicu dobro. Da. E, gospodine Mikšiću hvala što ste bili naš današnji gost Hvala i vama na pozivu i nadam se da ćemo se vidjeti negdje. Tako. Hoćemo sigurno, utacu, doći na će nam vremena doći. i to. E, hvala i vama dragi gledatelji što ste bili u još jednoj našoj emisiji. Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav.